Bismillahirrahmanirrahim. Obavezan je postiti svaki čovjek musliman, što znači da onaj koji nije musliman nije obavezan postiti, niti mu je ispravno da uopće posti. Drugo, svaki čovjek musliman koji je razuman, to znači da čovjek koji nema razuma, koji je lud, da Allah uzvišeni sačuva i pomogne, on niti treba, niti može, niti ima potrebe da posti. Treće, punoljetna osoba, muško ili žensko, što znači da dijete nije obavezno da posti. Četvrto, onaj ko je u mogućnosti, što znači da onaj ko nije u mogućnosti, bez obzira da li je bolesnik koji se nada ozdravljenju ili onaj koji se uopće ni ne nada ozdravljenju, neće postiti i nije obavezan da posti. Također, čovjek ili žena koji su stari, koji su u godinama, u poznim godinama i nisu u stanju da posti, nisu obavezni da posti, jel tako? Peti uslov ko je obavezan da posti, a to je čovjek koji je u svom mjestu boravišta. Što znači da čovjek koji je putnik nije obavezan da posti. Ako želi da posti, neka posti, ali nije obavezan. I šesti uslov za onoga ko treba da posti i ko mora da posti, to je da se otklonu prepreke od osobe. Kao što je primjer žene koja je u hajzu, to jest koja ima menstrualni ciklus, ona ne smije da posti, i također žena koja je u postporođajnom periodu, to jest u nifasu. Dakle, ona ne smije da posti u tom periodu sve dok se ne očisti i dok se ne okupa, a nakon toga će napostiti te dane. Dakle, to su osobe ili to su osobine ili uslovi svakog čovjeka koji mora da posti.